Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Započeli konkretni razgovori oko plasmana poljoprivrednih proizvoda preko agroklastera Vukovarsko-Srijemske županije u hotele Istra i Kvarnera. Povodom dana sjećanja bili smo u zadruzi Vukovarska vina. Uzgajivači peradi okupili se u Višnjici na četvrtoj manifestaciji tradicionalnih specijaliteta i moderne gastronomije peradarskih proizvoda. Hrvatske šume u svojim rasadnicima uzgajaju domaća deklarirana i certificirana drvca koja su već spremna za božićno kićenje. Šećera, s naše njive! Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nus pojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Poljoprivrednici, prijevoznici i obrtnici, Ratar d.o.o. iz Osijeka nudi vam sve vrste guma za vaše traktore, radne strojeve i kamione. Nudimo mogućnost dostave u roku do 48 sati na vašu adresu. Sve informacije na telefon 031 586 140. Najprije su im prezentirani poljoprivredni proizvodi koje bi proizvođači s područja Vukovarsko-Srijemske županije željeli plasirati turistima u hotelima Istre i Kvarnera, a onda su se predstavnici hotelijerskih tvrtki susreli i s predstavnicima županije. Održan je tako radni sastanak na kojemu se razgovaralo o konkretnoj suradnji i plasiranju autohtonih slavonskih proizvoda na Jadran i to putem agroklastera Vukovarsko-Srijemske županije. Hoće li se ta suradnja uistinu ovoga puta i ostvariti, te hoće li u hotelima u Poreču, Novigradu, Malinskoj ili Tarva Brigi primjerice već od sljedeće sezone plasirati svoje proizvode, ovisi o tome hoće li se postići dogovor oko cijene, ali i drugih uvjeta prodaje i distribucije. Vlada Ferbežar ima razloga za zadovoljstvo. Njegovi mesni proizvodi oduševili su goste hotelijere s Jadrana, koji su ih poželjeli u svojim hotelima. Suradnja je korak do finalizacije, a za njega to znači širenje poslovanja na Jadranu, jer s nekim hotelijerskim poduzećima ovaj slavonski proizvođač već surađuje. Ovo su već drugi put razgovori koje smo vodili. Vodili smo u Istri prije neka dva mjeseca otprilike. Bili smo tamo već prezentirali sve naše proizvode i to je dosta uspješno bilo i onda, što je bilo kao uvertira nekaka za današnji taj sastanak naš. Danas konkretno mislim da će biti 99%, da će se dogovoriti sa sva tri lanca, hotelska lanca koja su bila tu. Tako da taj naš agroklaster koji smo osnovali sad polako počinje i nešto konkretno raditi. Ja već radim, cijelu sezonu sam odradio sa Jadranka hotelima koji su mislim da su oni peti lanac u Hrvatskoj po veličini. A danas smo imali časti da nam Valamar dođe, najveći hotelski lanac u Hrvatskoj koji je izašao izvan granica. Ja vjerujem da ćemo krenuti već i 12. mjeseca isporukama. Ferbežar je jedan od proizvođača s područja županije koji je nazočio sastanku s hotelijerima u Starim Jankovcima. Za suradnju su dakako zainteresirani i ostali. Mi imamo sirovinu, znači znamo dobro proizvode što smo pokazali i na sajmovima i na ocjenjivanjima. Znači pokazali smo da imamo kvalitetne proizvode. Tako da s cijenama mislim da smo konkurentni. Nadamo se nekakvom novom početku, iako za mene, oni koji me znaju, daleko je to od nekog početka, počinje svakih 10 godina od nekakve nule. Iskreno rečeno, u samom startu ovdje procijenio sam da se radi o kvalitetnom sastavu i kvalitetnim pojedincima na čelu klastera koji su to, kako bi rekao, prihvatili kao borbu na duge staze, jer preko noći ništa se dogoditi neće. U svakom slučaju, predstavnici istarskih i kvarnerskih hotelijera koji su i pohvalili model agroklasera kao i proizvođači žele konkretan dogovor.
Mi već godinama i u hotelu, a i prije u turističkoj zajednici kad sam radio, pokušavamo ujediniti znači naše ugostitelje, odnosno naše OPG-e. Tako da je ovo stvarno pohvalno što je napravilo agroklaster ovdje u Slavoniji. Naime, da se ujedine svi proizvođači, svi OPG-i koji će se zajednički prezentirati da bi se mogli plasirati na hrvatsko tržište. Ono što svakako bi ja volio da se desi, a to je i od strane države, da pomogne tom projektu, jer samim time da mi dobijemo u našim hotelima ove kvalitetne proizvode koje smo ovih dana i kušali i stvarno moram priznati da su jako, jako kvalitetni, mora biti konkurentan i sa cijenom. A tu sigurno može puno toga reći i napraviti sama država. Proizvod već neke poznamo i nadamo se stvarno da ćemo uspjeti dogovoriti da će ti proizvodi stvarno doći na naše stolove, na biti dostupni našim gostima. Već nekih ideja imamo i siguran sam da ćemo realizirati dosta toga. Konkretna suradnja Slavonije, Istre i Kvarnera označava konkretan potez i u povezivanju zelene i plave Hrvatske, o kojoj se toliko pričalo, a poduzimalo ništa, pa je sam izraz prerastao u neizbježnu floskulu političara tijekom izbornih kampanja. Do sad su bili sve pokušaje, ali mislim da je ovo konkretna mjera, znači povezivanje plave i zelene Hrvatske, mi imamo šta ponuditi, jedini je problem bio nama plasman. Upravo zbog toga evo i naša općina prepoznala agroklaster kao model 1 triple helix javnih ustanova, odnosno lokalne i regionalne samouprave, naših poljoprivrednih proizvođača i napose znanstvenog sektora. U svakom slučaju potencijala za suradnju, kako je to popularno reći, ima. Strani turisti žele domaće hrvatske proizvode, kako istarske i dalmatinske, tako i slavonske, a opće poznato da i uz uvijek traženi kulen imamo što ponuditi. Volje ima stvarno i s jedne i s druge strane, tako da sigurno će nešto biti. Jer naši gosti već znaju i prepoznali su te proizvode, tako da evo, mi se samo moramo dogovoriti kako da onda to dođe direktno pred njih u naše objekte. Što oni zapravo najviše? Gledajte, oni ono stvarno traže dosta autohtonih hrvatskih proizvoda, tako da pored toga što dođu oni u Istru i traže istarske proizvode, njima je Hrvatska zanimljiva cijela, tako da mi bez problema njima pod tom pričom možemo prodati i slavonske proizvode. Stvarno, to je od sve cijelog suhomesnatog dijela, svih ne znam, orašastih plodova, nekih domaćih prirodnih sokova, tako da evo, stvarno sve. Ali prvenstveno oni prepoznaju to recimo kroz meso, suhomesnate, kulen, kobasica, kulena seka, tako da oni već to sve poznaju. Prvenstveno mislim na naše sireve, na naš med, pekmeze, na druge proizvode, vina osobito, voćne sokove, koje sigurno možemo proizvoditi u puno većim količinama nego što je to trenutno, a to je preduvjet evo da se sa ovakvim partnerima uspostavi dugoročna suradnja. Poslovna suradnja s drugim krajem Hrvatske dugogodišnja je želja i u Lovasu, u kojem su hotelijeri boravili nakon starih Jankovaca. Vidimo još jednu neku mogućnost u stvari kako bi dole mogli plasirati vino. Inače, plasiramo ga i sada u stvari negdje oko Makarske i Dubrovnika, no međutim u Istru nam je, možemo reći, za sad jako teško se bilo probiti iz razloga toga što su Međimurci, tako reći, zauzeli taj teren, pa eto sad nadamo se da će biti nešto, nekakva realizacija da bi mogli pokazati da i mi imamo dobra vina. Imamo nekoliko značajnijih poljoprivrednih tvrtki poput Aratora i Jagnotovanika koji djeluju ovdje, Citrusa, poljoprivredne zadruge Lovas. Na pored nje imamo bar desetak kvalitetnih obiteljskih poljoprivrednih proizvođača sa registriranim proizvodima i x onih manjih, naročito onih mladih koji evo i kroz razno razne mjere ruralnog razvoja pokušavaju stati na svoje noge, plasirati se na tržištu i to su zapravo oni koji su nama i najviše interesantni, pa i ovdje vidimo njihovu priliku. Inače, općina Lovas je odavno započela kulturnu i društvenu suradnju s općinama Malinska i Tarvabriga, a upravo kao nastavak takvih prijateljskih odnosa, poručeno je sa sastanka, očekuju proširenje na konkretnu gospodarsku suradnju. To je nastavak i ja se nadam evo da već sa sezonom 2020. godine ćemo predstaviti vaše proizvode u Istri, tamo na našem području, evo ja govorim za općinu Tarvabriga i taj dio našeg poluotoka Lanterna.
Nakon što su im na terenu prezentirani poljoprivredni proizvodi koje bi proizvođači s područja Vukovarsko-srijemske županije željeli plasirati turistima u hotelima Istre i Kvarnera, predstavnici hotelijerskih tvrtki susreli su se i s predstavnicima županije. U Palači Srijem u Vukovaru održan je radni sastanak na kojemu se razgovaralo o konkretnoj suradnji. Oni su iskazali spremnost za točno konkretne proizvode. Čuli ste, znači to su suhomesnati proizvodi, to su naši sirevi, to su vina i razmišljamo zajedno o jednom projektu, znači proizvodnje jaja i slobodnog uzgoja. To bi bio jedan malo značajniji projekat koji bi onda podrazumijevao suradnju dugoročnu i gdje bi nam oni trebali dati ulazne podatke, tako da mi već se bavimo time i radimo jednu studiju sa Poljoprivrednim fakultetom i vjerujemo da će to biti jedan projekat koji će biti i gospodarski i demografski. Mi imamo veliku jednu masu proizvoda koje mi našim gostima dajemo, međutim unutar toga je nekakva segmentacija na hotele 3 zvjezdice, 4, 5, u nekakvom brendovima koji su u luxury segmentu, koji mogu potrpiti i nekakve skuplje autohtone proizvode koje kao takvi, evo vi baš s tim u segmentu, pogotovo ovom suhomesnatog sireva i tako tom dijelu možete ponuditi, koje dok imamo i ovih nekakvih širokih, najveći dio hotela koji rade na veliki broj i velike količine, gdje se još moramo malo popričati vezano i za same uvjete. Očekivanja slavonskih proizvođača istaknuto je i ovdje velika. To nam je slamka spasa, prvi korak i u njemu to vidim, jer ako se ne povežemo direktno sa kupcima, mi ne možemo proizvesti. I ako nemamo poznatog kupca, nema proizvodnje. Bez planske proizvodnje propadamo. U svakom slučaju bit će potrebno postići dogovor oko cijene, ali i drugih uvjeta prodaje i distribucije. Osnovni problem je količina, u nekim segmentima to imamo i drugi problem je svakako distribucija i logistika. Znači, ukoliko mi podignemo proizvodnju, moramo osigurati distribucijske kanale, moramo imati logističke centre, vjerojatno na moru, znači moramo tamo osigurati skladišta, hladnjače i tako dalje i mi smo to kao županija spremni, da li kroz projekte iz Europske unije, da li čak iz vlastitih sredstava, jer svi znamo da ulaznicu moramo platiti, ali nama je sad trenutno najvažnije da naši proizvođači se pojave u tim hotelskim kućama. Hoće li se konačno ta suradnja između hotelijera i proizvođača s područja najistočnije županije uistinu ovoga puta i ostvariti, te hoće li u hotelima u Poreču, Novigradu, Malinskoj ili Tar-Vabrigi primjerice već od sljedeće sezone plasirati svoje proizvode, proizvođači će, kako je i najavljeno, doznati u sljedećoj fazi pregovora. Definirat ćemo sada nekoliko proizvoda, već možda i danas, za sljedeći period, da bude konkretizirano i ugovaren za sljedeću godinu. Prije otprilike 3 godine vinari s područja grada Vukovara i okolice otvorili su zadrugu pod nazivom Vukovarska vina. U središtu grada, u okviru njihova lijepo uređenog prostora, moguće je kušati i kupiti najkvalitetnija i najbolja vina koja ovaj kraj nudi. Neki posjetitelji učine to i u prigodi posjeta gradu heroja na dan sjećanja na žrtvu Vukovara. A upravo tim povodom mi vam donosimo priču o ljudima koji su odlučili graditi budućnost i razvijati poljoprivredu u Vukovaru. U samom središtu Vukovara smjestila se vinoteka s vinskim podrumom, točionicom i kušaonicom. Prostor je to zadruge Vukovarska vina. Udružili su se prije 3 godine. Svaki sam za sebe je dosta teško mogao promovirati svoje proizvode, raditi u vinogradu. Onda smo došli na ideju da se udružimo, da napravimo jedno mjesto, jednu vinoteku gdje ćemo svi zajednički prodavati svoje proizvode i gdje ćemo se na jednom mjestu promovirati, reklamirati potencijalnim kupcima i turistima.
Osnovna im je namjera bila udruživanjem olakšati pristup tržištu, no za grad Vukovar, koji je kao i svi slavonski te većina hrvatskih suočen s gospodarskim i demografskim problemima, ovakav pothvat ima i veće značenje. Prepoznaju to i Vukovarci. Super je za nas koji smo naučili na ta naša slavonska vina. Veliku prednost nam je dao sam grad Vukovar koji potiče proizvodnju. Prepoznao je proizvodnju našu poljoprivrednu i daje nam jako veliku podršku u našoj proizvodnji i u stvari i u samom osnivanju zadruge nam je jako puno grad Vukovar pomogao, osigurao nam je ovaj prostor. U ovoj godini smo ta sredstva koja idu izravno OPG-ima podigli za 300.000 kuna, znači u odnosu na prošlogodišnjih 500.000, ove godine smo na toj stavci u proračunu predvidjeli 800.000 kuna. S tim da moram reći da tu još su nam i zadrugari koji su članovi zadruge vinara, gdje također plasiramo 200.000, što znači da 1.000.000 kuna zapravo guramo izravno kroz poticaje i potpore u poljoprivredi. Početkom godine zadruga Vukovarska vina nagrađena je brončanom poveljom Suncokret ruralnog turizma Hrvatske u kategoriji vinskog turizma. Potvrda je to kvaliteti vina, ali i rakija i likera koje nude. Ajde, uzmi jedan liker, recimo od višnje. Hvala vam puno na dovičenja. Da nije dobro, ja ne bi došla iz drugih puta. Hvala vam. Uz domaće kupce sve je više turista i to iz cijeloga svijeta, između ostalih onih s 200 kruzera koliko ih godišnje pristane u Vukovaru. Nama je jako drago kad nam ponovno dođe takav turista i baš traži specifično vino koje je već probao. Znači, to nam samo daje naznaku da ovo što radimo, da smo dosta dobro napravili. Dunav i prostor uz njega oduvijek su bili bogato i plodno tlo za najbolje sorte grožđa i vina. Zasigurno i to utječe na kvalitetnu ponudu na koju su ponosni iz zadruge Vukovarska vina. Pa specifična su po tome što naši vinogradi i voćnjaci su na samim obalama Dunava. Na obale Dunava iz svih krajeva u velikom broju dolazi se upravo u studenom. Povod je tužan, no ipak dolazak u kolonu sjećanja ima i turističke značajke, a samim tim lokacija vinoteke u središtu grada pravi je pogodak. Super je, a posebno sada za ove dane kad ljudi koji su iz Vukovara i dolaze 18. i 11. malo da navrate. Ja znam da će sigurno svaki Vukovarac vratiti i kupiti vino ili rakiju. 11. mjesec je uvijek za nas Vukovarce dosta osjećajan, ali iz godine u godinu dolaze nam stalni kupci koji su bili, kojima je drago da se nešto radi u Vukovaru. Radi se u Vukovaru, konkretno u zadruzi, čija je vinoteka smještena u baroknoj jezgri grada s ciljem očuvanja tradicijske proizvodnje grožđa te obogaćivanja vukovarske turističke ponude, a samim time i razvoju gospodarstva s temeljima u poljoprivredi. Uzgajivači peradi s sjeverne, istočne i zapadne Hrvatske okupili su se u Višnjici nedaleko Slatine na 4. manifestaciji tradicionalnih specijaliteta i moderne gastronomije peradarskih proizvoda. U organizaciji Udruge obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava uzgajivača peradi Republike Hrvatske na stolu su se našla tradicionalna jela od peradi u kojima su uživali posjetitelji iz svih krajeva Hrvatske. Udruga je ukazala i na vrijednost domaće proizvodnje. Više u sljedećoj priči. Snježana se bavi uzgojem peradi. Na dvije farme u Zlatar Bistrici smjestila je 70.000 brojlera. U raznim delicijama od peradi svakodnevno uživa, a raznih domaćih okusa prisjetila se i na manifestaciji tradicionalnih specijaliteta i moderne gastronomije peradarskih proizvoda. Delice su stvarno odlične. Uzela sam zagorske štruklje pa sam pitu od jabuka probala i još su bile neke sa piletinom, isto nekakve delicije.
Uzgoj peradi najzastupljeniji je u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, dok u Slavoniji prednjače ratarske kulture. Ovakvim manifestacijama tradicija peradarstva u tom dijelu Hrvatske nastoji se ponovno potaknuti. Kod nas je tradicionalna nekakva, da tako kažem, više ratarska proizvodnja, međutim, peradarstvo sasvim sigurno ima prostora, ima smisla i trebalo bi saživiti u nekakvoj većoj mjeri. Istočna Slavonija baš nije poznata po peradarskoj proizvodnji. Ono što smo mi uspjeli, znači konkretno u Virovitičko-podravskoj županiji, smo uspjeli napraviti priču i proizvodnju i vratiti, revitalizirati našu kokoš Hrvaticu, znači autohtonu našu zaštićenu pasvinu. Prije jedno 8 godina smo krenuli u tu priču, vratili smo tu našu kokoš na naše okućnice, na naše zelene površine. A povratak domaće autohtone peradi u Slavoniju ima brojne prednosti. Domaći uzgoj čulo se na manifestaciji u Višnjici, s uvozom se ne može mjeriti. Hranimo baš naš proizvod, kupimo piliće, ali uhranimo se sami, tako da razne vrste isto spremamo na sve načine. Mislim da je najveća priča oko udruživanja poljoprivrednika u smislu proizvodnje jaja, kokoši, Hrvatica, ali i druge stvari pojedinačnih, dakle, gdje imamo i pojedinačne male sitne proizvodnje koje ipak završavaju, dakle, na tanjurima i na stolovima onih ljudi koji to vole, koji to žele i koji žele jesti hrvatsko, zdravo, domaće. Naši peradarski proizvodi su vrhunski, domaći i zdravi. Ovom manifestacijom želimo također i potaknuti potrošnju upravo domaće proizvodnje i na taj način i zaštititi i zadržati ljude, naše mlade, vrijedne u našem ruralnom prostoru. Božica se također bavi uzgojem peradi. U obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo smjestila je dvije farme s 39.000 pernatih domaćih životinja. Peradarstvo je zahvalan posao, ali nažalost je jako stresan i rizičan. No međutim, kad vi dobijete jedan domaći vrhunski proizvod, naše delicije od peradi, od pilećeg, purećeg mesa, autohtone vrste peradi, naši tradicionalni specijaliteti i moderne delicije od tih autohtonih vrsta peradi, onda se trud isplati i na kraju sve se vrti oko jela. Kao što je to bio slučaj u Pustari Višnjica. Na četvrtoj manifestaciji tradicionalni specijaliteti i moderna gastronomija peradarskih proizvoda poslužene su paštete, namazi, mljeveno meso, medaljoni, a to su samo neki od brojnih delicija dobivenih od peradi u čijim okusima su brojni uživali. Ovo sve što smo pokusili jako je fino i jako je dobro. Od žganaca, od jaja, punjenje, a na kraju slastica, odlična, odlično. Što vam se najviše svidjelo? Pa slatko, pošto sam ljubitelj slatke, delicija, znači sa slatkim, a malo i vino u sto i tako da je odlično. Među gostima se našao i poznati Istrijan, koji osim što je uživao u tradicionalnim jelima sa sjevera Hrvatske, istaknuo je i važnost manifestacije. A kako se vama sviđa ove delicije? Izvanredno, stvarno izvanredno. Sve vam je dobro. Imate dobro vino, mi imamo jako puno potrebe za vašim proizvodima, a sve se nažalost uvozi. Znači, malo ću biti pameti pa ćemo uspjeti i to riješiti. Ono što kupite i što nije izvor iz Hrvatske, uvijek je pitanje kakve kvalitete, svjedoci smo zadnjih nekoliko godina, kakvih je problema bilo dakle sa takvom uvoznom hranom. Treba proizvesti u Hrvatskoj, treba tu proizvodnju podignuti, proširiti, još i više poticati i vjerujem da će onda zadovoljstvo proizvođača biti u toj mjeri veće, a onda će i količine biti veće. A onda će i krajnji korisnici, odnosno kupci peradarskih proizvoda, biti zadovoljniji, jer zdrava, domaća i zdravstveno sigurna hrana ne bi trebala imati drugu opciju. Za nešto više od mjesec dana dolazi nam Božić i blagdansko vrijeme u kojemu je neizostavno božićno drvce. Prirodna su drvca, onima ekološki osviještenima, svakako prihvatljivija i njih se u Hrvatskoj svake godine iskoristi oko 500.000. Dio se u Hrvatskoj i uvozi iz europskih zemalja, no raste i ponuda domaćih drvaca. Hrvatske šume u svojim rasadnicima uzgajaju domaća, deklarirana i certificirana drvca koja su već spremna za božićno kićenje.
Na 16 hektara rasadnika Hrvatskih šuma Zelen dvor, nedaleko Varaždina, 70 je tisuća božićnih drvaca. Ove godine za prodaju spremno 22 tisuće komada obične i srebrne bodljikave smreke, pančićeve omorike i jele. Rasadnik Zelen dvor ima veliku i dugu tradiciju. Više od 60 godina na ovim prostorima se uzgajaju crnogorica i to od sjemena pa sve do gotovog proizvoda. Sve su to domaće, autohtone biljke, a takav je i cijeli uzgojni proces. Najviše sadnica koje mi proizvodimo to su obična smreka koja je autohtona, koje sjeme skupljamo u našim sjemenskim objektima na području uprava šuma Delnice, Senj, Gospić i stavljamo u naše ljehe, proizvodimo male klijance i radimo proizvod do kraja. Proizvodnja obuhvaća i svu potrebnu njegu, prihranu, zaljevanje, orezivanje, zaštitu od bolesti i štetnika te druge agrotehničke mjere. U rasadnicima Hrvatskih šuma nastoje se ističu približiti proizvodnji kakva se primjenjuje u zemljama Europske unije, gdje zato postoje propisani standardi. Ovo je sad nasad pred kojim mi sad stojimo starosti negdje oko 5 do 8 godina. Znači nekada su se proizvodi, nisu se podizale plantaže, znači uzimale se iz sastojina su se ovoga proredama ili slično uzimala stabla i koristila za tu namjenu božićnog drvca. Mi sad slijedimo europske norme, a to su norme da se podižu baš plantaže na kojima se vrše intenzivne agrotehničke mjere vode i na kojima se ovoga dobiva proizvod. A taj proizvod kada dođe na tržište zadovoljava sve potrebne uvjete. Deklaracija je obavezna na božićnim drvcima i sve više kupaca pazi da je drvce svježe i domaće. Potrebe Hrvatskih šuma, mogućnosti u stvari Hrvatskih šuma u proizvodnji božićnih drvaca su vam negdje od 150 do 200 tisuća sadnica koje mi bi mogli proizvoditi sa godišnjom isporukom oko 100 tisuća komada, a potrebe koje su nekakve procjene sad koliko su one točne vode oko 350 do 500 tisuća komada koje inače se u Republici Hrvatskoj prodaju. Zainteresirani su stoga u Hrvatskim šumama i na kooperaciju s domaćim malim uzgajivačima božićnih drvaca. Da zadovoljimo te domaće potrebe, a u mogućnosti bi bili izaći i na evropsko tržište. Sa svojom kvalitetom, a pogotovo evo, obično stvaranje brenda i vraćanje te obične smreke. Ja znam da je sad dosta popularna kavkaska jela jer ne padaju iglice iz ovog i onog razloga. Ali eto, čisto da današnje i moto taj da se pokažemo, da kažemo gledajte mi imamo taj domaći proizvod, da kažemo stanovništvu dajte, uzmite naš proizvod, hrvatski proizvod, domaći proizvod i svjež proizvod. Bilo da se odlučite za smreku, jelu ili duglaziju, kupnja prirodnog drvca bolji je izbor, ističu uzgajivači od umjetnog. PVC po nekakvim našim saznanjima traži i do 2500 godina da se ono razgradi. Znači, zato smatramo da je ovo da li odrezano, da li utegli, da je to ekološko. A upravo takva drvca Hrvatske šume nude u rasadnicima diljem Hrvatske. Ovaj sad dio na području Zelen dvora nije samo sam, nego tu postoji i prostori u upravi šuma Zagreb, Vinkovci, Našice, Nova Gradiška, Delnice, Gospić. Znači svagdje unutar gdje znate da imate šumariju, obratite se djelatnicima, oni će vas uputiti gdje je najbliži rasadnik i gdje na kojim površinama najprije možete kupiti svježe božićno drvce. I to svježe, domaće, a ne uvezeno i gotovo sasušeno drvce kakva se vrlo često nude u dane pred Božić. Sva božićna drvca proizvedena u Hrvatskim šumama, pa čak i ona rezana, ekološki su proizvodi. Nakon praznika lako ih je pretvoriti u malč, a na mjesto svakoga koje se posječe sadi se nova sadnica i na taj način zatvara reciklažni krug. Stigli smo do kraja ovog izdanja Zlatne doline. Cijenjeni gledatelji, dragi poljoprivrednici, ugodan vam nastavak dana uz naš program. Hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Ponovno smo zajedno za tjedan dana, a do tada, doviđenja.